Vejle i Beaver Creek treći su puta u 26 godina domaćini svjetskog prvenstva u skijanju. Koliko je ovo prvenstvo važno za Amerikance, vidljivo je na svakom koraku. Odlična organizacija, vrhunska TV produkcija koja će sa 201 kamerom dovesti svjetsko prvenstvo uživo u 27 zemalja, te brojni volonteri koji vas dočekuju već u zračnoj luci. Nemalo podsjećaju na mega događanja poput primjerice Olimpijskih igara. Ladies and gentlemen, welcome to the opening ceremonies of the 2015 FIS Alpine World Ski Championship. Osim za Amerikance, ovo svjetsko prvenstvo ima posebnu težinu i za hrvatsku reprezentaciju. Ivica Kostelić ovdje nastupa drugi puta na svjetskom prvenstvu, i to u razmaku od 16 godina, te uz Bode Millera, Benjamina Rajha i Karolinu Ruiz Castillo, jedini skijaž koji je ovdje nastupio i 1999. godine. Beaver Creek je obično najbolje pripremljena staza u svjetskom kupu, odnosno snijeg je najljepši za skijanje. Sigurno da se veselim svim utrkama, međutim najvažnije utrke su kombinacija i slalom. Pa na ovom svjetskom prvenstvu u Beaver Creeku nastupit će 14 naših natjecatelja i natjecateljica. U prvom planu su tu prvenstveno Ivica Natko i Filip Zupušić kao predvodnik jedne mlade generacije koja dolazi, a odlučili smo dati šansu mladima. Neki od njih su tu i debitanti, poput Leone Popović, poput mladog Vilijama Vukilića, ili jednostavno i u samom svjetskom kupu imamo problema s kvotama. Ovo je na neki način za njih odlična šansa da na tim teškim stazama u najjačoj konkurenciji stječu vrlo važno iskustvo za njihov daljnji razvoj. Na neki način to može biti za njih važan moment u njihovoj karijeri i prekretnica. Nadam se da će biti onako kako je bilo te 2009. kada sam uzeo postolje i da će se ponoviti takve dobre dvije vožnje u spustu i u slalomu i mislim da se možemo s pravom nadati medalji. Ova sezona stvarno ide jako dobro, iznad očekivanja. Jako se dobro osjećam, dobro se skijam i to su rezultati pokazali. Pa nemam neka prevelika očekivanja, ne znam, hoću se najbolje odskijati i pokušati iznenaditi. Pa nema pritiska, već sam probio led ove godine, tako da sam cool. Uglavnom sam ja cool kad su trke, tako da bez pritiska idemo. Znači i želja je dalje medalja. Pa naravno, mislim, medalje su broje.